Dame i gospodo, situacija u svezi medija u Hrvatskoj doista je svakome jasna, osim vladajućim političarima i vodećim ljudima u medijima. Možda malo neobično, ali usporedit ću je s jednim slučajem koji govori o političkoj sljepoći koja je naravno uvijek motivirana vlastitim koristoljubljem i karijerizmom. Naime, u poslijeratnoj Njemačkoj poznati političar Hans Filbinga, koji je više od 10 godina vladao gospodarsko vrlo moćnom pokrajinom Baden-Württemberg, poznato je po velikim sustavima kao što je Daimler, Mercedes-Benz, morao je podnijeti ostavku jer se utvrdilo da je kao vojni sudac još 6. svibnja 1945. donosio presude na temelju Hitlerovih uredbi, iako je Hitler 30. travnja počinio samoubojstvo. On se branio govoreći da mu nitko nije rekao da su ti zakoni stavljeni izvan snage. Možemo reći, ljudskost i zdravi razum, ali i osjećaj za pravednost mu nisu baš bili jača strana. Upravo navedene karakteristike dominiraju kod vodećih političkih osoba u Hrvatskoj, ali i kod onih u vodstvu HRT-a. To vrijedi za bivši nadzorni odbor koji ništa nije radio, a predloženi članovi nadzornog odbora HRT-a su kontinuitet podobnosti. Primjerice, predloženi član Zoran Barac, koji se, zamislite, hvali s činjenicom da je bio direktor financija u Europa Press Holdingu za vrijeme Nine Pavića. Za one zaboravne u Hrvatskoj, Pavić je onaj ekstremni komunistički kolumnist koji je 90-ih pod sumnjivim okolnostima postao medijski tajkun blizak pseudodesničaru Iviću Pašaliću. 2000. godine na krilima svog stvarnog saveznika Račana postao je gotovo medijski monopolist, ostavljajući za sebe financijsku spaljenu zemlju i stotine milijuna kuna dubioza. Tako mu je primjerice bivši ministar gospodarstva Đuro Popijač na temelju nekoliko stranica programa o navodnoj namjeri proizvodnje kobiljeg mlijeka isplatio više od 10 milijuna kuna poreznih novaca. Gospodina Pavića moglo se naravno vidjeti i na jahtama s izvjesnim Ivom Sanaderom, kako piju butelju crnog vina cjenovne razine prosječne hrvatske plaće. Kao što rekoh, socijalna osjetljivost našim vladarima nije jača strana. Znači, taj Barac vodio je financije kod Pavića, a danas je član nadzornog odbora Croatia osiguranja. Croatia osiguranje, znamo, jedna je od najkriminalnijih privatizacija u Hrvatskoj u zadnjih 30 godina. Osoba sa ovakvim referencama jest garancija za netransparentnost i daljnje urušavanje HRT-a. A HRT? HRT živi u svom virtualnom svijetu. Za HRT, na primjer, ne postoji korupcija u Hrvatskoj. Kada su na HRT-u teme o pravosuđu, pozivaju se gotovo isključivo bivši komunistički državni odvjetnici, koji su uzročnici problema današnjeg stanja u pravosuđu, počevši od Čede Prodanovića do Ante Nobila. Pozivati Nobila na javnu televiziju pitanje je političke pristojnosti. Taj čovjek otvoreno zagovara osuđene ubojice te slavi totalitarne zločine. Uz to, Nobilo ima izrazite probleme s transparentnošću svojih prijavljenih prihoda i bogatstva kojega javno demonstrira. Jedino što je kod Nobila transparentno jest njegova mržnja svega hrvatskoga. Ali za HRT su pristojni znanstvenici, od kojih je dobar dio školovan na svjetskim sveučilištima, nepoželjni. HRT-u je poželjan pak izvjesni Hrvoje Klasić, autor knjige Hvalospjeva o naručitelju političkog ubojstva Miki Špiljku, koji u svoju emisiju angažira nekakvog Dimitrijevića iz Beograda, osobu pak koja je napisala knjigu Hvalospjeva o masovnom ubojicu Ratku Mladiću. Na HRT-u nastupaju likovi kao novo izabrani predsjednik zagrebačkog SDP-a Viktor Gotovac, osoba protiv koje su ljudi s HRT-a podnijeli kaznenu prijavu da je, u vrijeme dok je bio u nadzornom odboru HRT-a i dok je HRT-om ravnao skandalozni jugoomladinac Goran Radman, nanio stotine milijuna kuna štete HRT-u. Taj gospodin dobije prostor na HRT-u bez da ga se pita o toj kaznenoj prijavi koja opisuje njegovu štetnu djelatnost prema HRT-u. To je profesionalnost a la HRT. Vratimo se na početni slučaj iz Njemačke. Vama iz vladajuće struktura još nitko nije rekao da vašoj politici gotovo više nitko ne vjeruje. Vi ne vidite da vas ogromna većina hrvatskih građana prepoznaje kao glavne uzročnike nepravde i korupcije u hrvatskoj državi, a da je vaše glavno oružje u toj nepravdi taj neprofesionalni, protudemokratski i protueuropski HRT. Ali nećete se moći izvlačiti na neznanje, jer vaše nojevsko ignoriranje činjenica ne znači da te činjenice ne postoje. Budite uvjereni da ćete snositi odgovornost za svoje protupravne rabote. I naravno, protiv sam predloženih članova nadzornog odbora, jer su birani od nesposobnih i podobnih, te naravno ne mogu dati nikakav dobar rezultat. Evo imamo nekoliko replika. Prva je poštovana zastupnica Ružica Vukovac.
Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče. Poštovana kolegice Vidović Krišto, dakle iznijeli ste vrlo zanimljiv niz imena sa vrlo ozbiljnim optužbama. Ja vjerujem da su vaši izvori vjerodostojni, no ono što mene zanima, imate li spoznaje da li se tim imenima i predmetima bave naša tijela koja su plaćena novcem poreznih obveznika? Imate li ikakvih spoznaja da li se rade možda i izvidi ili su možda kakve optužnice podignute za isto? Zahvaljujem. Odgovor. Hvala kolegice Vukovac. Vi kažete vjerujete mi na moju riječ, a ja vam kažem nemojte vjerovati, provjerite. Kao što su to mogli i ljudi iz vladajućih struktura sa ukucavanjem nekoliko slova u tražilicu saznati mnogo toga. Ali oni to i ne moraju istraživati, oni to vrlo dobro znaju i upravo iz razloga tog međusobnog uvezivanja, povezivanja i navezanosti na novce hrvatskih poreznih obveznika, oni donose odluke koje donose, imenuju ljude koje imenuju i uništavaju hrvatsku državu i hrvatsku naciju. Slijedi replika poštovanog zastupnika Milana Vrkljana. Poštovana zastupnice, neosporno je da je današnju garnituru na HTV-u birala vladajuća struktura na čelu sa HDZ-om, ali ja sam u ovome domu prije nekog vremena govorio da bi HTV trebao biti podijeljen na način da prvi program imenuje urednika pozicija, a drugi program da urednika imenuje opozicija i na taj način bi dobili presjek cijelog hrvatskog i političkog i tkiva. Međutim, zanimljivo je da na taj moj poziv nije se odazvala ova meni sad desna, odnosno lijeva opcija, odnosno SDP, što govori da HDZ i SDP u stvari zajednički kadroviraju na HRT-u. Pa me zanima što o tome mislite. Odgovor. Dakle, mi možemo diskutirati o raznim načinima ustroja HRT-a, međutim, zakon o HRT-u kakav je danas nije loš, ali se ne poštuje. Da se poštuje zakon o HRT-u, onda bi HRT mogao vršiti svoju ulogu. A uloga svake javne televizije u demokratskom društvu jest da nameće standard medija. Dakle, neovisnosti pravodobnog i cjelovitog istinitog informiranja hrvatske javnosti i djelovanje, odnosno javnosti kao takve, i djelovanje za tu javnost, a ne za uske političke ili interesne skupine. Kada bismo u HRT-u imali svoju dužnost, onda bi ostali mediji bili u Hrvatskoj daleko na višoj razini profesionalnosti, jer javni medij nameće standard. I kada imate javni medij koji vrši svoju ulogu, onda nijedan drugi komercijalni medij ne može širiti fake news, ne može raditi rabote zato što mu nitko neće vjerovati, a oni žive od reklama i tako dalje. Tako da imamo urušavanje HRT-a kao znak jednakosti urušavanja cjelokupne medijske scene u Hrvatskoj. I posljednja replika, poštovana zastupnica Dalija Orešković. Hvala kolegice Krišto, ja se ne bih složila s tim da je cjelokupna medijska scena u Hrvatskoj uništena, ali uništen jest HRT kao onaj koji bi trebao biti javni servis. I mislim da je krajnje vrijeme da stvarno počnemo razmišljati i raspravljati o tome što bi bili najbolji modeli upravljanja HRT-om. Meni se čini da sve dok mi imamo ovakve strukture da politika zapravo dominantno bira, pa se postavlja pozicija i opozicija unutar HRT-a, mi nećemo imati niti neovisnost, niti cjelovitost, niti pravodobnost informacija. A najgori oblik, to je ovaj kojeg imamo sada, to je oblik u kojem HDZ poistovjećuje Hrvatsku radioteleviziju sa svojim propagandnim glasilom. Informativnom programu HRT-a apsolutno više nitko ne vjeruje i ako postoji medij koji širi dezinformacije, onda je to upravo informativan program HRT-a. Sve dok se bira isključivo na temelju partijskih i stranačkih poznanstava, od javnog servisa ne možemo očekivati ništa. Hvala. Odgovor. Hvala vam na replici kolegice Orešković. Mogu se jedino složiti s vama. Što se tiče ovog prvog dijela vaše replike, govorila sam o tome da se medijska scena urušava na temelju uništavanja HRT-a. Dakle, ponovit ću, to je, često se može čuti u javnom prostoru, nećemo plaćati pristojbu za Hrvatsku radioteleviziju. Naravno su ljudi frustrirani zbog apsolutno neprihvatljivog programskog sadržaja koji je se srozao ispod nule, bih rekla, ali s druge strane moramo opet ponoviti da on vrši svoju zakonsku zadaću, a potrudit ćemo se da će je vršiti,
onda taj javni medijski servis je itekako potreban, nužan i hvale vrijedan jer on uređuje kompletnu medijsku sliku u Hrvatskoj da ljudi koji žive u našoj državi imaju ono što im je zakonom zajamčeno, a to je istinitu, pravodobnu i cjelovitu informaciju.